Salvia Senior Residence, prvo naselje za osobe treće životne dobi u Hrvatskoj, izgrađeno po modelu domova četvrte generacije. Vrhunski smještaj, puna zdravstvena skrb, športsko-rekreativne aktivnosti, fizikalna i radna terapija, kulturno-zabavne aktivnosti. Salvia Senior Residence, naselje dostojanstvenog starenja. Poput mnogih drugih domova u Hrvatskoj, dom za starije osobe Salvia u Crikvenici morao je za vrijeme pandemije koronavirusa zatvoriti svoja vrata, na neki način se izolirati, poduzeti određene mjere. Što su sve točno napravili, kako je to sve skupa izgledalo, doznaćemo u razgovoru sa ravnateljicom doma, gospođom Karolinom Kudelić. Dobar dan. Dobar dan i vama. Pa evo, možda samo za početak, za one naše gledatelje koji nisu upoznati sa vašom ustanovom, da nam kažete par riječi zapravo o kakvom se domu za starije ovdje radi. Znači, mi smo dom četvrte generacije, kako volimo naglašavati. Imamo 71 jednokrevetnu i dvokrevetnu sobu. Imamo wellness centar koji nam je trenutno u izgradnji. U funkciji nam je fitness centar, sobe za masažu koje trenutno koristimo, kreativne radionice, fizikalna terapija. Imamo zajedničkih prostora koje koristimo za razno razne slobodne aktivnosti. Korisnici kod nas mogu doći na privremeni i na dugotrajni smještaj. Privremeni smještaj je u obliku razno raznih paketa, to budu uglavnom rehabilitacije ili nakon operativnih zahvata ili nakon stanja post CVI, odnosno nakon moždanog udara. Imamo i itekako dobra iskustva sa ljudima nakon što su operirali kuk. Osim što mogu biti smještani kod nas u našoj glavnoj zgradi, također smještavamo ljude i u apartmanima. Apartmani su od 40 i 70 kvadrata. To je jedan onako drugi vid smještaja gdje idu ljudi koji su malo samostalniji i koji onda neke aktivnosti u stanu mogu i sami obavljati, a neke koje ne žele ili ne mogu i mi kao zgrad, kao ustanova možemo ponuditi i pomoći. Znači, tim stručnjaka koji tu radi su diplomirani fizioterapeuti, viši fizioterapeuti, medicinske sestre, njegovatelji, tako da doista imamo jednu ekipu koja itekako lijepo i profesionalno brine o našim korisnicima, gdje u pristupu imamo individualni pristup sa svakim, ponaosob dogovaramo njegove preferencije, znači što voli, koje aktivnosti će se uključiti, šta ćemo s njim provoditi, što ono hoće uopće, da mu pomognemo oko nekakvih aktivnosti svakodnevnog života. Evo, kod gospođa radimo i šminkanje i friziranje, evo, to je nešto što nastojimo, zapravo njihov život kakav su imali prije dolaska kod nas u dom ili prije nego što su oboljeli od raznih bolesti, mi tu kvalitetu života nastavljamo i dalje kod svih naših korisnica i korisnika. Koliko zapravo korisnika imate i kakav je interes za smještaj u jednu ovakvu ustanovu? Ovako, mi smo trenutno puni, inače nam je kapacitet 104 kreveta, no pošto nam ljudi vole imati komfor, jedan dobar dio dvokrevetnih soba smo pretvorili u jednokrevetne sobe, tako da evo, imamo već i listu čekanja, na listi čekanja imamo trenutno neki 70-ak ljudi, no neki su se predbilježili za neka buduća vremena, neki čekaju proces rehabilitacije da mogu upasti, jer velim, kod nas ima dosta ljudi koji su na privremenom smještaju. Onda kako ko izađe iz programa rehabilitacije, na njegovo mjesto dolazi neko drugi, eto, tako da nam je prilično dinamično. Da im u domu Salvia ništa ne nedostaje, potvrđuju i sami korisnici. Uz obilje sadržaja i raznih aktivnosti, lakše i ljepše proživjeti dane starosti, slažu se svi. Čujte, meni će biti, zapravo najprije ću reći, ja sam bila u Njemačkoj, meni je muž Njemac, on je nepokretan. Ja sam došla i muž ovdje bit će sad 1.7. dvije godine. Ja sam rekla mome sinu, ja sam dobila zlatnu žlicu. Ja bi preporučila ovaj dom, ja znam da malo više košta nego drugi, ali što reka moj sin, nije uloga u novci, nego uloga u kvalitetu. Da li se bavite nekim aktivnostima ovdje u slobodno vrijeme?
Pa u stvari bavimo se, imamo gorovu kreativnu, pa neko nešto radi, ja sam par goblena napravila, pa sam čarape štrikala, pa kape, pa šalove, pa šta ti ja znam, svašta sam izmodivala, jer što ko zna to i... To i radi. Ja sam godinu i 4 mjeseca ovdje. Kad sam došla, nisam mogla na noge, nisam mogla ništa, ali mate i njegova kolegica su me postavili na noge. A sad hodam kolica, ni mogu stati na noge, ali ne mogu hodati. Ja sam bila kralježnicu, povrijedila, pa noge sam, stopalo mi je skočilo iz gležnja, pa sve što je bilo. Dakle, poravili ste. Ja sam se tu, kako bi rekla, ono, spasila, mogu reći. Eto, sama sam tu u Šilu živila, tako da je čer mi je dolazila svaki put, svaki vikend k meni i tako, uglavnom. Ali ovdje sam bez brige, a i moja čer je bez brige. Šta kažete na osoblje? Imate neke slobodne aktivnosti? Ma kakvi, ima sve pozitivno, da to ne može biti pozitivnije nego što je. Ne može i ljepše i bolje nešto da bude. Kao što znamo, domovi za starije osobe bili su zapravo jedna od najvećih žarišta koronavirusa u Hrvatskoj. Kako je to kod vas izgledalo? Koje ste mjere vi poduzeli konkretno? Dakle, mi smo nekako uvijek bili nekih tjedan dana ispred preporuka koje su nam davali iz ministarstva i Zavoda za javno zdravstvo. Znači, mi smo već krajem veljače ograničili posjete. Kad ste dolazili, vidjeli ste da imamo još i uvijek dezo barijeru kroz koju se mora proći. Znači, to nam je već tamo od kraja veljače. Posjete su sada trenutno se mogu odvijati samo u dvorištu. Tijekom korone zgrada je bila zatvorena. Radnici su radili smjene od 7 dana. U tih 7 dana su bili kod nas smješteni u apartmanima. Nisu išli kućama i imali smo 2 tima. Tima i tim bi jedan tim je radio, drugi je bio doma u pripravnosti za slučaj ako se ne daj Bože nešto desi, da imamo uvijek spremnu zamjenu. Korisnici su bili po sobama, znači nije bilo nekakvih zajedničkih druženja, nije bilo onih grupnih aktivnosti koje smo inače imali. Imali smo puno individualnog rada, znači i fizioterapeuti i radni terapeuti, svi smo radili ono po 12, te smjene od 12 sati kroz tih 7 dana dok su bili tu. Eto, ljudi su izdržali, stvarno je bilo dosta napeto, na svu sreću uspjeli smo se obraniti od korone, svi su bili itekako disciplinirani i pridržavali se mjera, jedni druge, pogotovo korisnici, upozoravali. Naravno, imali smo svu zaštitnu opremu od maski, jednokratnih pregača, ogrtača, to i danas primjenjujemo u radu jer još uvijek korona traje, tako samo što velim, sada smo ublažili te mjere, sad su, kako su se domovi postepeno počeli otvarati, tako smo se mi počeli otvarati postepeno, počeli smo raditi i grupe, samo što su te grupe sada naravno malo drugačije, uz distancu od minimalno 2 metra, nastojimo sve više aktivnosti provoditi vani na otvorenom, i evo tako da to je sad, kako bi se reklo, drugo normalno vrijeme koje je nastupilo. Isto što je sad promjena, što je ljudima malo neobično, je prije se kod nas moglo doći u posjete kad god ste htjeli na koliko god dugo, e sad je zbog opet korone to malo ograničeno, tako da se posjete trebaju najaviti, ali odvijaju se posjete u dvorištu, u socijalnu distancu, maskice i ljudi koji dođu posto trebaju potpisati izjavu da nisu bili u kontaktu sa virusom, da nisu bili u rizičnim zemljama i naravno mjere se temperature svima koji dođu u posjetu. Pretpostavljam da ipak to je bilo jedno izazovno vrijeme, kako za vas, vaše korisnike, ipak se vidi jedan dom koji je okrenut prema van. Kako su oni to podnijeli? Pa velim, na početku je bilo jako teško svima, mislim, i korisnicima naročito, jer su bili izolirani od svojih članova obitelji, više nisu mogli izlaziti van iz zgrade, jer su bile doista ono i propisane stroge mjere, da se doista nije moglo nikamo. Mi smo mogli tu u naše dvorište, što je bila nekako naša prednost, da je mogao neko jedan po jedan otići, ili kako imamo vani na krovu velike terase. Mislim, ljudi su imali mogućnost izaći, kako bi se reklo, na svježi zrak. Sa članovima obitelji su komunicirali ili preko FaceTime ili preko video poziva, pa su se barem koliko toliko mogli vidjeti, ali bilo je svima jako, jako stresno, zato što
naši ljudi su navikli ići i van na kavu i na izlete i u šetnje i u šoping i to je sve bilo ograničeno, mislim kako njima tako i svima nama koji smo bili tu zaposleni, znači isto članovi, radnici koji su bili u smjenama, mislim nikome nije bilo lako biti 7 dana tu bez svojih članova obitelji, pogotovo majkama sa malom djecom, ali eto, svi su nas u sreću izdržali, obranili smo naše korisnike, ali mi smo i prije, kad je krenula korona, obustavili nove prijeme u dom, što smo i na taj način isto nekako uspjeli ove postojeće ljude koji su tu stanovali, kako bi se reklo, ukloniti taj rizik da ne bi, ne daj Bože, izvana došao neko ko ima virus u sebi. Riječi ravnateljice potvrđuju i sami djelatnici. Vrijeme izolacije, osim brige za korisnike u jednoj najranjivije skupine građana, sa sobom je nosilo i neke druge izazove. Ja bih mogla reći da najveći izazov je bila nabavka opreme, jer je bila nam je zbilja potrebna, bilo je jako teško za nabaviti jer većina svih zaliha koje su i postojale su prvenstveno završile u bolnicama, dok domovi za starije osobe su nekako bili u drugom planu, tek se kasnije uvidjelo što ste vidjeli po medijima da su zapravo bi trebali biti u prvom planu upravo zbog rizičnosti naših korisnika. Tako da malo po malo uz pomoć naših dobavljača smo uspjeli nešto i dobiti, kasnije i od stožera civilne zaštite, jer to nam je to bilo najbitnije. Psihološki vjerujem je bilo teško i vama, ali i korisnik. Je, to je jedan konstantan stres nad glavom, cijelo vrijeme mislite da se nešto ne dogodi, jer mi smo za početak, jel, zabranili smo posjete, na neki način mi smo njih tu izolirali da se ništa ne dogodi, no onda smo bili faktor rizika mi sami zaposlenici i najveći je strah da ćete vi njima nešto prenijeti. Tada su i krenule izolacije i nas djelatnika koji su tu, znači, bili s njima, boravili, spavali. Prije dolaska bi bili testirani na COVID, tako da smo i taj dio uspjeli riješiti. Mislim da nam je svima malo laknulo nakon testiranja kad smo vidjeli zaposlenici da smo negativni, tako da se odmah osjećate malo lakše, ali opet uvijek se pojavljivo nekakav stres iz razloga što kad bi mjerili svakodnevnu temperaturu, uvijek bi se naišlo na nekog obimu. Povećanu temperaturu, ne zbog korone, svi su se ispostavili negativni, ali kažem, to su dosta bolesni ljudi koji imaju razno razne dijagnoze zbog kojih se može pojaviti povišena tjelesna temperatura. Tako da čekanje tih rezultata je bio onda još jedan dodatan stres i tako. Vi ste nosili neku posebnu opremu, pretpostavljam, za vrijeme pandemije, kako je to izgledalo? Da, naši tehničari, zapravo naše sve osoblje moralo je cijelo vrijeme imati maskice zaštitne, rukavice, te dodatno smo im stavljali vizire, no kod korisnika koji bi završili u dvotjednoj izolaciji zbog odlaska u bolnicu, zbog bilo kakvog hitnog slučaja, bi još dodatno oblačili i zaštitna odijela, nazuvke i kape, tako da i prilikom svakog izlaska iz sobe bi se morali skinuti, dezinficirati i tako dalje. Tako da dosta te opreme je bilo potrebno, dosta te opreme se potrošilo. Dio djelatnika za vrijeme provođenja mjera radio je u smjenama od po 14 dana, te su za to vrijeme praktički živjeli u domu. U početku je vrlo teško bilo, ali normalno svaki čovjek si treba prilagoditi situaciju i napraviti si to da mu bude lakše. Nedostajalo je izlasti, nedostajalo je poslije posla otići malo odmoriti od tog posla. Ovdje ste 14 dana, po 12 sati je, znači skoro pa ste cijelo vrijeme na tom poslu, ali dobro, napravili smo si sve da bi izdržali tu situaciju. Jesu li korisnici bili tužni, da li ste ih morali tješiti malo? U početku dosta, jako im je to teško palo, ali kad su vidjeli da smo u istim problemima, da smo mi odvojeni od obitelji, oni su svakako ovako tu bez njih, pomagali smo si jedni drugima, tako da je to sve na kraju dobro ispalo. Sada stanje novog normalnog bolje nego stanje tijekom pandemije. Normalno i dalje su nam mjere, i dalje su ograničene posjete, i dalje je tu zaštita korisnika, ali u svakom slučaju bolje i lakše. Lakše nego za vrijeme kad smo tu boravili i kad je to sve još bilo pod velikim pritiskom. Biti 14 dana odvojen nije to toliko strašno, ali kad ste pod određenim psihološkim pritiskom, onda je.
onda je. Znači, mjere opreze su morale biti konstantne. Kontakt znači sa našima nije bio nikako omogućen. Onog trenutka kad smo došli ovdje pripremljeni za 14 dana kompletno, znači sve smo morali donijeti, izlaska nije bilo, čak ni najnužnije u trgovinu, ako nam je nešto zafalilo, nije se moglo ništa ostvariti, ali izdržali smo. Teško je, ali izdržali smo. Kako ste psihološki podnosili taj stres, ipak se u vrijeme haranja tog virusa radili sa najugroženijom skupinom ljudi? Pa nije lako, nije lako, u svakom slučaju nije lako i sa sreća pa je to prošlo, pa je iza nas, da je još potrajalo, ja ne znam kakve bi bile posljedice za sve, i za personal i za korisnike. Kako vam se čini pak da su korisnici podnosili, to jesu ovako kao što sam čula, kaže da im je bilo ok, da li ste vi to tako shvatili ili baš i nije bilo tako? Oni su ispočetka bili buntovni, normalno, dok nisu postali svjesni situacije. Kasnije su bili disciplinirani, surađivali su maksimalno s nama, pridržavali su se svih mjera, prilagodili smo sve, sve smo prilagodili, znači grupnih vježbi nije bilo u onom većem broju, po katovima smo odrađivali vježbe, najviše 5 osoba i nama je bilo naporno, a oni su prihvatili to, ručali su po sobama, niko nije izlazio van, nije bilo kontakata onih većih, ali tu i tamo ti individualni kontakti, oni su se ostvarivali i prošlo je. Pretpostavljam da im je to druženje najviše nedostaje. Najviše, najviše. A najviše im je nedostajao kontakt sa njihovim obiteljima. Dobro, to smo nekako mogli ublažiti sa videopozivima, ali nije to to. Nije to to. Nije to isto. Nije isto. Sad je, evo, u nekom periodu smo takozvano novo, normalno. Kako vam se to čini, kako to funkcionira unutar doma Salvija? Je li se problem pridržavati tih mjera? To novo normalno, znači ono sad vani je možda više to novo normalno, kod nas je još uvijek su te mjere prisutne, znači i posjete su ograničene i te mjere predostrožnosti još uvijek su prisutne. Oni su već navikli, korisnici su navikli, a i mi morali smo se svi prilagoditi ovom stanju i bolje je tako, bolje su te preventivne neke mjere na vrijeme. Pa ako slučajno dođe do nečega, onda bolje da bude ovako, da se ne nadaju previše. Neki od djelatnika prošli su edukaciju za uzimanje briseva, kojima se utvrđuje zaraza koronavirusom. To je bila jedna vrlo zanimljiva edukacija koju smo imali tu u domu. Predstavnici epidemiološke službe su došli ovdje i educirali nas. I mogu reći da je bilo jako zanimljivo i jako sam sretan i zadovoljan što sam i to naučio i što sam educiran i za to. Kako izgleda taj postupak? Je li kompliciran? Ma, postupak nije uopće kompliciran. Jednostavno se uzme bris iz nosa i bris iz žrijela. Traje minutu, dvije. Malo je neugodno, ali nije uopće komplicirano i bolno. Koliko ste takvih briseva morali napraviti? Pa mi smo testirali naše osoblje. Znači, napravili smo 15-20 briseva. Ništa puno i evo. Hvala Bogu, niko nije bio pozitivan. Nije niko bio pozitivan, tako da. Da li ste vi morali biti u izolaciji, dakle 14-dnevnoj? Tako je, bili smo ovdje u domu 14 dana. Mogu reći da je i to bilo jako zanimljivo. Nije bilo toliko pritiska na poslu, na primjer, kao što je sada. Bilo je puno opuštenije i bilo je naporno, ali svi skupa smo izdržali. Vaši ukućani su isto izdržali? Jesu, čak što više. Možda mi je bilo bolje dok nisam bio tamo. Što su korisnici komentirali, kako je njima to izgledalo, nisu smjeli ići van, nisu se smjeli toliko družiti? Pa nije njima bilo lako, ali evo, među obostranom suradnjom i nas i njih, uspješno smo to odradili i mislim da su na kraju svi bili sretni i zadovoljni. Usprkos strahu i stresu i nekim novim pravilima koja su korisnici morali slijediti, u domu za starije Salvija za vrijeme korone rodila se jedna lijepa ljubavna priča. Ja sam nju vidio kako je šetala i ona je šetala sa palicom. I ja sam stalno mislio da bude pala. Međutim, toga meni je žao, ja svakomu pomognem. I onda sam ja nju isto tako uvatio za ručicu i malo sam popeljal gore dolje po hodniku. Ne? I tako, ona, znate kakvi su muške, oni malo idu dalje, pa onda malo ovo, malo ono, ona prvo sam mu poljubio tu, pa tu. Je ona je došla i da sam mu poljubio tu. I onda, znate, i tako je, hoću vam reći,
Znate, onda to vrijeme, meni recimo, bilo, nije bilo tako strašno što nismo mogli van, jer sam ja imao stalno uz nju i to samo ja, drugi nitko. Ona je smjela u moju sobu, ja sam smjela u nju sobu, a pa vladati se onako kako treba, znate. Smjeli smo se zagrliti, smjeli smo se poljubiti, ali do kreveta nismo smjeli doći. I tako, nama je bilo lijepo i lijepo nam je još i sad. Ona ima slabo pamćenje i onda zaboravi. Onda ja uvijek idem po nju na ručak, idem po nju na večeru, dopeljamo ju gore, pa zajedno gledamo televiziju i tako nam je vrijeme jako lijepo. Razumite? Kako je vama ovdje u domu? Meni je u domu lijepo. Našla sam prijatelje koje, dok sam bila sama kod kuće, mi je bilo ružno. Sad imam prijatelje i nisam više osamljena. Tako da to puno znači. A da te ti prijatelji ljube? Da. Ja svoga prijatelja volim i ne želim otići više odavde. Želim ostati ovdje dok ne bude to moguće. Znate šta je još jedno interesantno? Nitko drugi u tom domu nema kolegicu kao ja. Nitko drugi. Nitko? Nitko drugi, ne. To je ona, ja sam sve svojoj djeci rekao. Ja imam 4 čerke. 3 su u Njemačkoj, a jedna mi je u Rijeki. Ja sam njim rekao i oni ju tako vole. I moja djeca i zadovoljni su zato što nisam sam. Upravo su međusobno druženje, ali i posjete najmilijih, ono što je korisnicima Salvije najviše nedostajalo. Čujte, u stvari najviše nam je nedostajalo, mislim što nismo se mogli družiti kako treba. Svak je bio u svojoj sobi, nismo smjeli odat poseban, ali opet smo se nekako snašli. Personal je bio jako ljubezan, od rečem od čistačica do glavnog kuvara. Tako da smo stvarno izdržali mi i on. Hvala Bogu koji nam je dao, kako reku, hrabrosti. Od vanjskih aktivnosti možda, je li vam nešto nedostajalo? Isto, mislim, ja sam još pokretna, ja sam užela otići dole do Selaca ili dole u grad, mislim, sama sam. Ja sam jedino ovdje sa mužom, mislim, ja sam samostalna ženska. Ali u stvari fali, kad čovjek nešto navikne se, to mu fali, jel, mislim, i društvo, i recimo šetnja, i to sve skupa. Ali, eto, izdržali smo svi. Tehničar, čistačice, odgojiteljice, kuvar, svima je bilo ono, kako reču, nam je bilo nezgodno, ali njima nije bilo lako. Nije bilo lako. Ali opet su izdržali, ja sam rekla stvarno, ako ne ponovilo se ovo što je bilo, pa onda ćemo možda, mislim, nekad se sastanemo pa jednu turu popijemo, svak po nešto. Bilo je iskustvo. Ja to ne mogu čak ni opisati kako je to iskustvo. To je bilo previše naglo. A prije je bilo sve normalno, kako bi rekla, i normalno i sve smo se zatvorili, blokirali, tako da niko nije ulazio, niko nije izlazio. Svi ga su, kako bi rekla, naprosto odvojeni smo bili u stvari, jer nas je bilo strah da ne dođe jedan bacil unutra. To je bila katastrofa u ovom domu u stvari. A dom ne može biti bolji i ljepši nego što je u stvari. I ugodniji i u svemu, nema jedne riječi negativne za ovaj dom, da se kaže. Svi kažu da im je najviše nedostajalo druženje, ili kod vas bilo to? Pa bilo je svega, svega lijepoga je, sve bilo lijepo. Iako bismo bili blokirani, sve skupa, ali bilo sve jako dobro. Bilo je malo teže što familija nisu mogli u posjetu onim ljudima. Ja imam čerku u Rijeki i ona dođe svake tjedan je dan po to vamo. Ne, onda nismo mogli van, onda smo se morali samo preko telefona razgovarati, ali bilo je sve podnošljivo. Uglavnom, osoblje ovo ovdje je razumjelo i mi smo se vladali kako je trebalo. Ne, nismo išli van, nismo prali smo ruke, prali smo sve kako treba. I onda, hvala Bogu, nije se ovdje dogodilo ništa.
I ovaj, što vam mogu reći, još mi slavimo imendane. Onda prije smo slavili dole u kafiću, međutim toga sad nismo mogli slaviti tamo. Onda tada je bilo malo skromnije, pa smo slavili u jednim mjestima gore pa dolje pa tako kako je bilo, razumete. Ali uglavnom, ja sam ovaj, po mom mišljenju da je to bilo pametno, jer ovaj, smo spriječili da dođe među nas taj virus i da ovaj, svi, mi smo svi stari ljudi. Ja sam 88 godina star. Ona je dvije godine mlađa od mene. I onda, ako nas nešto zahvati, onda je to mnogo teže nego mladog čovjeka, ne? I onda ja sam pozdravljao i mislim, drugi ljudi nisu svi iste mišljenje. On, zašto ne smijemo van, zašto ne smijemo ovo? A to je bilo sve na svom mjestu što se nije smjelo. I onda je to pametno, ako je razmislio netko, nije kritizirao to, razumijete? Jer to se sad na završetku dokazalo da smo mi bili, da su bili naša uprava na pravom mjestu. Da su oni rekli, to se smije, to se ne smije, ne smije vas iti pet odizalo, može samo jedan. I to svaki pametan se toga pridržavao. Razumite? I zato smo uspjeli propustiti to sve skupa da se ovdje nije ništa dogodilo. Popuštanje mjera, Društvo prijateljica iz doma nastavilo je sa prijepodnevnim druženjima uz kavu ili, kako one kažu, babinjakom. Čite, zadnji čas da se otvorili. Brinuli su o nama, stvarno su brinuli. Nismo bili ni gladni, ni žedni, ni uredni, sve tako, ali se jako, jako pazilo. Jako se pazilo i sreću smo imali, dobro smo prošli. Nije ništa se desilo i ništa, stvarno, jer je bilo malo strogo. Držali smo se, disciplinirani smo bili i dobro smo prošli. Da. Šta vam je ovako najviše nedostajalo? Društvo, malo na zrak. Da. Niste znali da li smijete otvoriti balkon ili ne otvoriti. Ići u šetnju, ne smiješ dalje od vrata. Nismo htjeli biti nedisciplinirani, nismo htjeli napraviti našem domu neugodnosti, pa nismo to radili. Jer, a osim toga smo manje više svi nekakvi invalidi. Jedan noga, jedan glava, jedan tijelo. Koristili smo, sjedili smo u stanu, malo televizija, malo smo vas gledali, malo smo čitali, spavali. Mi imamo grupne vježbe, znate. Međutim, tada nismo, kad je bila korona, vježbali svi zajedno, nego smo bili podijeljeni po grupama. Više od 15 nije bilo u grupi, znate. Tako, bili smo stvarno disciplinirani. Recite vi, kako je vama bilo? A ja sam ovdje na oporavku. Ja sam kuk razbila i dobro. Oporavila, nisam ni mogla hodati, ali imala sam tako dobro terapeuta da me je dignuo na noge. A za vrijeme izolacije jeste izdržali? Jesam. Gledala sam televiziju, malo čitala i to je to. U sobi smo ručali. Ali mogli smo posjetiti sa Baskom prijateljicu i tako, na drugi kad, treći kad, moglo se je. A nije bilo znači strogo? Ali u prostoriji, ovdje. Inače, kako ste zadovoljni, evo da vas malo pitam, sa boravkom ovdje? Dobro, super. Imamo, dobra je hrana, jel' tako? Ko u hotelu? Je, stvarno, higijena na visini. Higijena je super. Znači, ništa vam ne fali? Ne. Rođendane. Svaki drugi dan neko ima rođendan, pa su velike torte. Pa... A što svi slave rođendane? Svima se pravi, ovdje u domu se pravi torta. Za svakog ko ima, svi su obavješteni, ima imena ko ima rođendan, svi dobivaju torte. Prijatelji koji su uži uz tu osobu, ti kupuju poklone. I onda dobiju svi u sobi. Pošli tu. To bude ovakva velika torta. Ali jako dobro. Brojnim kvalitetnim sadržajima u ovom luksuznom domu za starije uskoro će se pridružiti još jedan. Riječ je o wellness centru koji je u fazi izgradnje, a čime će ovaj dom postati jedini s ovakvom ponudom u Hrvatskoj.
Zna se da dom za starije Salvija, dom koji obiluje sadržajima, međutim, evo, naglasili bi jedan projekt koji je među, zapravo možda jedini takav u Hrvatskoj, a na kojem se upravo vrše završni radovi. O čemu se radi? Da, mi smo, evo, isto u vrijeme korone morali obustaviti radove na wellness centru, no kako se zgrada otvorila, a pošto se radovi svi mogu i građevinski radnici dolaziti izvana da ne dolaze unutar zgrade, nastavili smo, znači, wellness centar. Mi ćemo biti jedini dom u Hrvatskoj koji će imati svoj wellness centar sa 4 saune. Saune su infracrvena, finska, turska i biosauna. Bit će bazen sa protusolnim plivanjem i sobe za masažu. Tako da, evo, radovi su trebali biti već gotovi, no obzirom kako su, evo, sad imali smo 3 mjeseca pauze, pretpostavljamo da će, ako će sve biti u redu, na jesen biti sve gotovo. Dolazi nam ljeto, s time i ljetne aktivnosti. Što nudite vi vašim korisnicima tijekom ljeta? Evo, tijekom ljeta obavezno ih vodimo na plažu. Na plaži imamo organizirano vježbanje u vodi, znači pod nadzorom fizioterapeuta. Dogovorili smo izlet brodom, to je ona naša već tradicija, obavezno 1 do 2 puta godišnje idemo na izlet brodom, ali obzirom kako je bilo ovo malo ružnije vrijeme, još ga nismo izrealizirali. Tako da, evo, i te zajedničke aktivnosti se sada već intenziviraju, već kreativne radionice, sve više imamo vani krupnih aktivnosti na otvorenom. Eto, je tako da će biti itekako bogato ljeto. Naravno, ljudi obavezno ih vodimo van sad opet kad se može ići po dućanima, u shopping centre, na kavu, u grad, na sladoled. To je nešto što, evo, doista vole i vole se maknuti odavde, zapravo jer mi živimo sa zajednicom i ljudi su uključeni, naši korisnici, u zajednicu i koristimo zapravo sve moguće benefite koje ima zajednica, pogotovo preko ljeta kad ima razno raznih sadržaja i u gradu. Ovoga, mi idemo na većinu tih sadržaja sa našim korisnicima. Dakle, možemo reći da vaši korisnici imaju bogat društveni život, u zapravo obilje zabave. Upravo tako je, bogat društveni život, nastojimo ih uključiti u što god više može aktivnosti izvan zgrade i unutar zgrade. Evo, sad nam ne mogu dolaziti gosti, što smo i prije imali, ali eto, nadamo se da kad se smiri cjelokupna situacija, da ćemo i to moći nastaviti u našu tradiciju. Nakon svega navedenog, jasno je da Salvia Senior Residence itekako ispunjava svoj osnovni cilj, a to je podmiriti potrebu za održavanjem primjerene kvalitete života i u starosti. Zadovoljna lica korisnika ovog doma najbolja su potvrda za to.